Bog nije Bog mrtvih, nego Bog živih. Sa ovom mislijo bi počeo ovu emisiju potpoti u župi Svetog Petra i Pavla u Kašini u Republici Hrvatske. Na želju gledatelja pozdravljam župnika Velečasnog Dražena. Hvala Isus i Marije, drago mi je da ste sa nama. Uvijek budi hvaljen, lijepi pozdrav i vama i svim vašim gledateljima. Sa nama su i gledatelji, slušatelji koji još nisu upoznali Božju riječ. Ako se prokletstvo briše krštenjem, zašto onda danas postoji, drži da su mnoge frustracije plodom tlo za demone? I to je jedno baš važno i jako dobro pitanje, jer to krštenje nas stvarno oslobađa, kad mi kažemo po vjeri i po katekizmu katoličke crkve, oslobađa nas od istočnog grijeha i od svakog drugog grijeha. I znači kroz krštenje se to briše i isto tako nas to krštenje oslobađa i od prokletstva. Važno je kod toga razumjeti da to krštenje, ako čini odrastao čovjek, da to mora učiniti s uvjerenjem. Ako samo napravi kao formu, nešto izvensko, a ne srcem, onda sigurno da nema snage. Znači, krštenje uvijek oslobađa Božju nadnaravnu silu i donosi tu milost, posvetu na tu osobu, ali ako je čovjekovo srce zatvoreno, to je, ti si dobio to, ali si negdje spremio u ladicu i to ne funkcionira u tvom životu, jer Bog poštuje čovjekovu slobodu. To ne djeluje automatski. Nego čovjek mora otvoriti svoje srce i vjerom primiti to što je primio, jel? Od Gospodina. No, ono što bi bilo zanimljivo reći, kao što se krštenjem brišu grijesi, i stvarno su se svi grijesi izbrisali. A što se onda događa poslije kad čovjek se griješi? No, zato poslije krštenja postoji ispovijed. Zašto? Zato što poslije krštenja je ponovno se griješio i taj grijeh ga odvaja od Boga i Isus kaže ko griješi, rob je grijeha. Ja znam često puta slikovito reći ljudima da bi postali svjesni strahote grijeha. Čujte, grijeh je rak za vašu dušu. Zamislite da ste otkrili bolest raka u vašem tijelu. Kako bi dugo čekali sa tom bolešću? Da bi odmah išli doktoru da primite terapiju i da se operirate od tog raka, ili bi pustili mjesec, dva, tri, četiri, pol godine da taj rak živi u vama i da raste, a znate da će vam donijeti smrt. Tako je isto i s grijehom. Kad čovjek otkrije grijeh, ne bi smio dugo čekati, nego bi trebao odmah ići Bogu, tako i pokajati se, ako treba, ako je težak grijeh u pitanju, ići na ispovijed. Tako da se ispovjedi da taj grijeh bude uništen i da đavo kroz taj grijeh nema snagu i prostor raditi svoje djelo u čovjeku. A znamo kako je Isus rekao za đavla u Ivanovom evanđelju 10. poglavlje 10. redak, da đavo nikad ne dolazi osim iz jednog razloga, da ubije, da zakolja, da uništi, dakle da upropasti. To je njegova narav, on je ubojica ljudi, a đavo radi kroz grijeh. Zato biti u stanju grijeha stvarno znači biti u smrtnoj opasnosti. E sad, znači, ako smo po krštenju primili oslobođenje od tih grijeha i primili oslobođenje od prokletstva, ali smo poslije toga krštenja ponovno radili neke loše stvari, otišli u idolno poklonstvo, otišli u vračarstvo, bilo je psovki ili proklinjanja, ne poštivali dan Gospodnji, bilo je abortus. Znači, mi smo opet kroz te grijehe otvorili vrata da to prokletstvo se vrati i da ponovno djeluje u našim životima. Znači, onda treba oslobođenje. Znači, kad kažemo za oslobođenje, mislimo uvijek prvenstveno na obraćenje, da čovjek shvati odakle je pao, odakle to prokletstvo dolazi i kako tome zatvoriti vrata. Tako da se predamo Bogu i Božoj ljubavi, jer nama je Isus, evo, na križu zaslužio oslobođenje. On nam je zaslužio spasenje. On nam želi dati blagoslov za badava. Ali ne možemo isto vrijeme ustrajati u grijehu i očekivati da ćemo imati blagoslov. Krist nas je oslobodio od prokletstva zakona, postavši mjesto nas proklet, da bi nas došao Abrahamov blagoslov. Šta nama želi reći ova riječ? Da, u svakom slučaju, ono što sam sada rekao, znači, kroz Isusa Krista mi imamo oslobođenje. Znači, Isus na križu nije uzeo samo naše grijehe da bi nas oslobodio od grijeha,
nije uzeo samo naše bolesti i slabosti da bi nam dao svoje zdravlje, nego, kako kaže, oslobodio nas od prokletstva. To znači, on je uzeo to prokletstvo na križ, kao što je uzeo naše grijehe na križ. I svojom žrtvom savršenom je uništio te grijehe da nas pomiri s Otcem. Znate, slikovito znam reći ljudima ovako. Ako smo bili na cesti, vozili se autom prebrzo i zaustavio nas policija. I kada nas policija zaustavi, ja sam bio za volanom, znači, i kaže, vozili ste prebrzo, kazna za ovaj prekršaj vam je 300 kuna. A ja kažem, ali ja nemam sad 300 kuna. A moj susjed koji je bio prijatelj do mene, on kaže, imam ja, jer ja mogu za njega platiti. Policajcu je svejedno ko će platiti, važno je da se kazna plati. On napiše meni potvrdu da je kazna plaćena, a prijatelj je platio za mene. Jel? I ja dobijem potvrdu da je kazna plaćena, ja mogu dalje, ja sam pušten. Tako je Isus na križu platio kaznu za sve nas. Kaže da je kazna za grijeh smrt. A on je na križu umro, uzeo naše grijehe, grijehe cijelog svijeta na duhovan način. Zato ti grijesi kada su došli na njegovu dušu, na njegov duh, da ti grijesi su ga odvojili od samog Oca, zato kako veli sveti Anton Padovanski, nitko ne može shvatiti kako to Boži sin može biti odvojen od Oca. A to su naši grijesi učinili samom Božem sinu, da su ga za jedno kratko vrijeme odvojili, dok nije umro, je kao sin Boži snagom toga uskrsnuća pobjedio smrt, stresao te grijehe, upakao, ustao slavno i time pobjedio i smrt, i đava, i naš grijeh, da nas oslobodi. No kao što nas je Krist oslobodio svojom žrtvom na križu od grijeha, da bi nam darovao oproštenje. Znači, kazna je plaćena, on je platio savršenu kaznu za sve nas. I zato onda kaže, zadnja Isusova riječ, sjećate se na križu, bilo je kada je prije nego što je izdahnuo, rekao je, dovršeno je. Ovoj žrtvi koja je savršena za naše otkupljenje i spasenje, nema se više što dodati. Ovo je savršena žrtva. Sve što je potrebno da vjerujemo u tu žrtvu i da prihvatimo Isusa i njegovo spasenje koje nam daruje iz ljubavi. Kako za grijehe, tako i za prokletstvo. Znači, kad dolazimo k njemu raskajena srca, opet kažem namjerno raskajena, znači mora se obraćenje dogoditi. Opet, ne možemo doći po njemu za oslobođenje jer nam je teško, jer nam se obitelj raspada, jer imamo teške bolesti, pa imamo teške nesreće, samo želimo da nas od toga oslobodi, a živjeti starim načinom života. Sve će nam se opet vratiti. Nego mora se dogoditi obraćenje i započeti živjeti na Božji način. No tada kad dođemo tako, na taj način, sa takvim stavom Bogu, znači Bog nam daje oproštenje, lomi snagu tih grijeha, ali isto tako oslobađa od prokletstva, zato što je on uzeo prokletstvo na sebe, postao mjesto nas proklet na križu, da bi uništio to prokletstvo, a da bi na nas mogao doći njegov blagoslov. Šta vama kao svećeniku znači molitva Krunice, sveta misa, klanjanja, ispovjed? Da, znači ta molitva općenito je jako važna za čovjekov duhovni život i za povezanost s Bogom. Tako je lijepo rekao, čini mi se da je to bio sveti Vinko Paulski, da je molitva kao disanje. Znate, i da čovjek koji ne moli, da je sličan cvijetu bez sunca i kiše pa da će uvinuti, da je sličan ribi bez vode pa će uginuti, da je sličan kući bez temelja pa će se srušiti, da je sličan vojniku bez puške i neprijatelj će ga zarobiti. Znači, ta molitva nas dovodi u povezanost s Bogom. I kad se kaže, ono što meni je lijepo majka Tereza ili Terezija veli, da se Bog navezao na naše molitve. Znači, da naša molitva pokreće Božju svemoguću ruku da se bori za naš život. Ako molimo, onda se ta Božja svemoguća ruka pokreće. Ako ne molimo, onda nema te svemoguće ruke, zato što Bog poštuje našu slobodu. Znači, ta molitva je jako važna da budemo u zajedništvu s Bogom. Kroz tu molitvu, mi koji smo ograničeni, sjedinjujemo se s Bogom koji je neograničen. I kako je ovo sad pokojni profesor Tomislav Ivančić nekad znao govoriti, zato po molitvi mi primamo božanski, nevjerojatan, nadnaravni potencijal.
Tada naš potencijal, kada se mi ograničeni, Božja stvorenja, ali i djeca Božja, jer smo učinjeni Božjom djecom. Kad se pomolite i sjedinimo s Bogom koji je apsolutan i svemoguć, tada naš potencijal postane neograničen. Jer kroz molitvu sva Božja snaga dolazi u nas, sva Božja pomoć, njegova ljubav i zaštita. Zato je ta molitva toliko važna. Jel? I koliko ćemo mi imati Božje snage u svome životu, ne ovisi o Bogu. Koliko ćemo imati njegove pomoći u svome životu, koliko ćemo imati Božje zaštite, ne ovisi o Bogu, nego ovisi o nama. Znači, o nama. Koliko mu damo prostora? Čuli ste, vjerujem, za onu uzrečicu, a ja na duhovnoj obnovi ju želim često puta ponoviti, kad kaže malo molitve, malo snage. A puno molitve, puno snage. Pitam ljude, koliko bi vi voljeli Božje snage imati u svome životu? Koliko bi voljeli imati Božje pomoći i zaštite? Malo ili puno? Onda ljudi obično kažu, pa puno. Da, vi bi voljeli malo molite, puno snage, jel tako? A zapravo, ali ako je malo molite, samo Bogu damo malo prostora. Tako, a Bog bi nam želio više pomoći, ali ako želimo primiti ono više, onda moramo dati više prostora. Zato je molitva tu toliko važna. Tako da molitvom dajemo Bogu prostor da može doći u naš život i može djelovati na nadnaravni način, dakle, ali o nama ovisi koliko ćemo primiti. U tom smislu, znači, neki koji imaju izrazitu pobožnost prema Majci Božje, oni više mole krunicu. Ja imam jednu svojevrsnu pobožnost prema Majci Božje, znači, jer mogu zahvaliti za njezin zagovor dok sam bio mali i trebao sam umreti, ona me baka zagovorila Majci Božjoj i po njezinom zagovoru uz Božju milost me Gospodin održao na životu, vjerojatno on ima drugačiji plan. No, ali ja volim nekako svojim riječima moliti više, znate, premda, znači, desetku krunicu, ali svojim riječima moliti. A onda za svetu misu, to, velim, ono što osjećam, najsavršenija žrtva u kojoj se sam Isus kao veliki svećenik, dakle, on je veliki svećenik i žrtva, prikazuje Ocu za nas, to je savršena molitva. I mislim da mi još nismo do kraja uronili u snagu svete mise, kad bi shvatili što to znači. Da svaki puta obnavljamo taj Kristov pasavi misterij, njegovu muku, smrt i uskrsnuće i pobjedu u kojoj nam je Kristo došao. Znači da svaki put što god da donesemo na misiju, na oltar i predamo to u Isusove ruke, u kojoj, i on se u svetoj misiji Ocu prikazuje za nas i prikazujemo svoju krv, znači svoju savršenu žrtvu i donosimo naše nakane. Bog Otac na tu žrtvu ne može reći ne, nego jednostavno se oslobađa njegov blagoslov. Tako da se uvijek volim pripremiti za svetu misu i moliti Duha Svetog za sabranost koliko god je moguće da ja uronim u to tajstvo mise. Znate, najgore mi je kad mi kao župnici i svećenici imamo puno tih i drugih stvari, pastoralnih obaveza i briga i materijalnih briga i obnove, i onda kad navrat nanos na brzinu dotrčiš misu odslužiti. To ne bi smjeli reći odslužiti misu. Znate, nek bi se trebalo najprije sabrat, ući u mir, da onda stvarno bude to susjed s Bogom. Jer misa, ali i svaka molitva je susjed sa živim Bogom. Kad učimo u molitvi, onda ljudima znam ja reći, čujte, u molitvi nisu toliko važne riječi. Koliko ćete vi Oče naša izmoliti, koliko ćete vi Zdravo Marija izmoliti, nego u molitvi je prvenstveno važan susjed sa živom osobom kojom se obraćate. Da li je to Otac, da li je to Sin, da li je to Duh Sveti. I kada se osobi, znači kada susretete tu osobu i kada se njoj obraćate, onda će riječi doći same od sebe. Zato kad čitamo psalme, kak je David molio, onda vidite za svaku priliku drugačije. Kad je bio ojađen, kad je bio pritisnut, kad je bio u tjeskobi, kad je bio radostan, kad je bio u pobjedničkom raspoloženju, svaki put iz njegovog srca su te molitve išle. Zato vidim, su ti psalmi jedna od najljepših molitava gdje učimo moliti. Jel? Tako da, vidim, opet ponavljam, gdje kaže Gospode, nemojte blebetati kao pogani misleći da će vas mnoštva riječi Bog uslišiti. Nego, znači, važno je koliko puta ljudi mole, a mole rastreseno, mole Oče naš pa se zabune, gdje sam ono stao? Znate, jer je Zdravo Marija milosti puna, a onda misli lete na sve strane, onda, joj, zabunio sam se, gdje sam stao? Znači, to su isprazne molitve.
Znači, čak da i dođe do neba ta molitva, ali milost Božja, kad bi bila i poslana od Boga, ne može u nas, jer naše srce, naš duh nije pripravan bilo primiti. Zato je ta sabranost, da bi molitva bila efektivna ili plodonosna, jako važna. Zato uvijek potičem ljude kada idu dakle, u molitvu, uvijek potičem da se najprije saberu, da znaju kome su došli. I da stave svoju pažnju na Boga, znači na osobu kojoj se obraćaju, a onda da ga blagoslivljaju, da slave njegovo ime, da mu zahvaljuju i da onda izliju svoje srce. Kada je Sveti Franjo molio, znači sa svojim fratrima, Oče naše i tako dalje, i kaže nakon određenog vremena, rekao je svoje subraće, sad ćemo se moliti, evo budemo Oče naš molili, i tako su oni počeli moliti. I nakon određenog vremena, znači prođe, ovi su već izmolili, ne znam, više desetaka Oče naša, pa prođe još vremena, a Franjo još umoliti, pa se još više Oče naše izmolili. I nakon dva sata, ovaj pitao je Franjo, a rekao idemo izmoliti Oče naš, pa jesi ti izmolio ovoga Oče naš? Pita, pa jeste vi izmolili? Pa mi smo preko 50 Oče naša već izmolili. Pa jesi ti izmolio? Pa kaže, pa nisam. Dva sata malo, pa nisam. Još nisi, za dva sata, još nisi Oče naš izmolio. Pa gdje si stao? Kaže, on, stao sam na riječi Oče. On je došao do Oče i tu se zaustavio i susjed s Ocem i jednostavno ga je duh ponio. To je molitva, susjed sa živim Bogom. To je vrijeme, molitva je vrijeme provedeno s Bogom. Kad srce progovara srcu. Moguće da izblebećemo puno riječi, a da uopće nismo bili s Bogom, nego ko zna gdje je rasuti u svojoj rastresenosti. Zato je ta molitva ključna. No i onda isto tako kad idemo i koristimo te sakramente koji su sredstva milosti, upravo ta sabranost, da je srce otvoreno, jer ako dođemo da sve obavimo, a srce nije bilo otvoreno, znači srce zatvoreno za Božju milost nije moglo primiti. Zato je ta dispozicija jako važna. Bog daje svoju milost. Nije problem u Bogu da nije dao. On je dao. Pitanje je jesmo li mi bili dovoljno otvoreni da smo mogli primiti.